Draga braćo i sestre, čitajući iscrpan izvještaj iz Evanđelja o Isusovoj smrti, ulazimo u Veliki tjedan. Veliki tjedan koji započinje nedjeljom muke Gospodnje cvjetnicom. To je tjedan kada je crkva pozvana malo posebnije razmatrati Isusove posljednje dane života na zemlji. Mi svi znamo iz vlastitoga iskustva da su nam posljednji trenuci onih koje volimo osobito dragocijeni. Tako i crkva, kao prva kršćanska zajednica kroz 2000 godina i dan danas, želi stati i zastati nad posljednjim trenucima Kristova života. Crkva želi da u našu svijest uđe pogled vjere formirane u posljednjim Kristovim trenucima života. Imati pogled oblikovan Kristovom mukom, smrti i uskrsnućem. To u biti znači i biti kršćanin. Uvoditi u svoj život takav pogled. Zato su evanđelisti brižljivo bilježili Isusove posljednje trenutke, posljednje dodire učenika s njime. I upravo je to razlog zašto se okupljamo ovdje. Ne samo danas na ovu svetu misu, nego na svaku svetu misu. Jer sveta misa nije sjećanje samo na neki davni događaj, nego aktualizacija Kristova dijela spasenja ovdje, sada i u našem vremenu. Slaviti svetu misu znači uroniti u otajstvo Kristove smrti i uskrsnuća i time dopustiti da od bolnog i prolaznog zasja sveto i vječno i u našem životu. Ali ne po našoj snazi, nego po snazi pobjede onoga koji je dao svoj život za nas. Mi ljudi često kažemo, lako je bilo Isusu, on je bio Bog. Istina, bio je Bog, ali u isto vrijeme i pravi čovjek. Kao Bog, sin, znao je da ide u smrt, a kao čovjek osjeća najistinskiji ljudski strah. Takav strah da će se kasnije znojiti krvavim znojem. Takav strah da izgovara riječi neka me mimoiđe ova čaša, ali opet nadodaje neka ne bude moja, nego tvoja volja, Oče. Osjeća strah i potreba mu je blizina najbližih. Želi blizinu svojih učenika, ali oni su zaspali. Potpuno napušten, sam, ali opet ne odustaje. Opet se daruje, jer ljubi, a ljubav nikada ne postavlja uvjete. I to je primjer svima nama. U isto vrijeme i odgovor na ono često postavljeno pitanje zašto Bog žrtvuje ili daruje svoga sina. On koji je stvorio svijet, mogao je jednim pomakom prsta promijeniti tijek situacije, ali onda mi ne bi bili slobodni. Samo u slobodi možemo doživjeti istinski osjećaj ljubavi koji živi i ostavlja trag u našem srcu. Samo u slobodi možemo doživjeti istinski osjećaj ljubavi koji pamtimo cijeli život. To je Isus učinio. U slobodi, iz ljubavi za drugog čovjeka. I zato će veliki tjedan u nama uvijek živjeti kao tjedan spomena na ljubav koja se nesebično daruje. Trag koji nas neprestano sjeća i govori o Bogu i čovjeku koji se potpuno daruje i umire i za mene, i za tebe, i za sve nas. Evo zato, draga braćo i sestre, neka svima nama ovaj veliki tjedan ne bude samo jedan tjedan u prolazu, tjedan u iščekivanju, nego prije svega neka ovo bude tjedan uranjanja i razmišljanja u Kristovu muku. Ali prije muke tjedan razmišljanja o Božjoj ljubavi koja stvara svijet i čovjeka.
o Božjoj ljubavi koja nas prati i oblikuje, o ljubavi onoga koji umire za nas i koji nas spašava. Biti vjernik znači upravo prepustiti se toj ljubavi. Biti vjernik znači ući u ambijent ljubavi koja nas preobražava, u ambijent ljubavi koja sve čini novo. Amen.